Jel' trend je bio, mislim, pa evo, pokušao sam, neće ružno zvučati, pokušao sam ne misliti na njega, da sam mislila na njega, otišla bi na prve serije. Na kraju, ja sam bacala, htjela sam da Dita što dalje leti, željela sam da pobjeda baš ide k njemu i otišla i kaže, mislim da u ove serije moguće uvjeti je bio on koji ode odve Disney na te daljine. Pretpostavljam da danas nije bilo ovako stavljeno taj krug. Pa nije bilo lako, pogotovo nakon minute šutnje za svog pokonog trenera koji je mene napravio, Sanu Berković, koji je napravio olimpijsku i evropsku prvakinju bacaču preko 70 metara. Naravno je 10 klasa, ćemo se njega zaboraviti, koji je nastavio njegovu tradiciju, ali to je sve tređena škola i sad Hrvatska je ostala bez diva, Hrvatska je ostala bez najboljeg trenera na svijetu, pogotovo za bacanja. Ne znam što vam kažem, nije malo bilo lako. Pa da, uvjeti su bili katastrofalni, evo kažem, kiša pada danas od prije 6 sati, došli smo tu na stadion, znali smo da će biti tako vrijeme. Nadalo se da će kiša stati, ali nikako nije stala ovoga. Kad smo krenuli za prvo serije preko 60 metara, vidio sam da će to biti lila i onda kad vidio da je Francuskinja bacila 60-54 preuzela vodstvo, onda sam rekla ako može ona mogu ja malo dalje i onda je disko četvrte serije odletila 65 i onda zadnje na 65-09. Već sljedeći tjedan čekati taj Marakeš. Opet ima motiva, to je jedno rijetko zlato koje nemaš. Da, pa to je bilo 5-4 godine, bila sam dosta mlada pa sam bila druga. Ali ovoga, to je kraj sezone, mislim da pobjeda Marakešu meni nosi puno. Puno poena u UEFA-u, pa mislim čak da nije to neki pritisak za mene, ali mislim da bi pobjeda značila da budem sportašica svijeta ove godine. Predaće cvijeće i licitarsko srce pobjedniku Sergeju Šumpenkovu. Gospodin Marijan Hanžeković. Evo, super je bilo natjecanje što je bilo tako kiša i prehladno, tako da na kraj nije bila borba za te visine nego samo za plasman. A Zagreb, pa lijepo je skakati u Zagrebu, a jedva čekam da mi završi natjecanje. Čuo sam da skakaš u Marakešu, je to točno? Da. Dakle, Ana je kao prva rezerva, naime, to je kupo dinarda koji se prve dvije sa prvenstva dinarda nastupaju. Koji je plan za Marakeš? Pa nema plana, još malo trenirati i završiti s tim i na odmah. Te je bilo teško ovaj, s obzirom na vremenske uvjete? Pa je, prehladno je onda ona kiša, lokve, katastrofa, je loše bilo. Da ti žao onako, čekaš cijelu sezonu na neki način da skačeš tu pred domaćom publikom? Pa je, zato što sam i zadnje natjecanje dobro skakala u Cirihu i mislim da ću tu bar tako blizu nekako, da će bar blizu nešto biti rezultata, ali je, na kraju 93. Trebalo se ispadat, trebalo se ispuvat, trebalo se ove godine ono sve desit. I na početku sam rekla, Bože moj, da samo da pomozi mi da istrpim, ovo samo treba istrpiti, nije bilo lako meni koja sam naučila pobjeđivati, ali gospodin me stavio u skuticu svoju i mislim da sam puno naučila ove godine i da ako preživim ove pripreme za zimu, da će sljedeća biti odlična i ja se veselim, stvarno ne odustajem, idemo dalje. Mislim da još Pirita ima ovdje u meni i veselim se daljim Hažecima, dvobojima s Anom i s ostalim curama. Ja mislim da sam pokrila sva pitanja. Yes, it was very interesting. I was just excited to go there and compete. And it was raining, but I didn't care about that. I just wanted to go on the track, and compete for the fans. Kemar, after Jerry, you are first here. Woodrow. Yes, thanks. What's your comment on the race? Well, first of all, I have to say, the atmosphere was good. But the weather is pretty bad. The cold, the rain, that's not my thing. But I can't complain, I got the win. Equally, that's half. Did you get my message? Thanks so much.
I heard about it. Can I get you Do you want to take a picture? Facebook